Kraj Ulice bio je nedavno poprištem velikosrpskog divljanja. Izvršen je divljački napad na mirna hrvatska sela Gornji i Donji Bačin. Sirotinjske domove mirnih hrvatskih seljaka zločinačka ruka pretvorila je u garišta. Ustaška obrana spriječila je daljnji palež hrvatskih sela, pohvatala i primjereno kaznila zločince. U Bosanskoj Dubici, poslije odrešitog ustaškog zahvata, život poprima redovni tok.